Dobrodošli na webinar komunalne djelatnosti Grada Zagreba, Hrvatskog instituta za financijsku edukaciju koji se realizira uz financijsku podršku Grada Zagreba. Ja sam Ana. Ja sam Danijela. Gospodarenjem otpadom u Gradu Zagrebu bavi se podružnica Zagrebačkog holdinga Čistoća. Ovo je web stranica na kojoj možete pronaći sve važne informacije vezane za gospodarenje otpadom u Gradu Zagrebu. Zbog čega je važno recikliranje? Kada se rukovodimo principima reduciraj, ponovno upotrijebi i recikliraj, doprinosimo smanjenju potrošnje energije, zagađenja, globalnog zatopljenja, štitimo okoliš, racionalno trošimo i čuvamo resurse. Kako ispravno razvrstavati otpad u kućanstvu? Za ispravno razvrstavanje otpada važno je razlikovati namjenu svakog spremnika te znati kako su građanima osim spremnika na raspolaganju fiksna i mobilna reciklažna dvorišta. S obzirom na namjenu razlikujemo sljedeće spremnike: zeleni za staklo, žuti za plastiku i metal, plavi za papir i karton, smeđi za biootpad, sivi za tekstil. Posebne vrste otpada odlažu se u reciklažna dvorišta. Jeste li znali što su žuti i plavi tjedan? Čistoća jedan tjedan odvozi plastičnu i metalnu ambalažu i taj se tjedan zove žuti tjedan, a sljedeći tjedan odvozi otpadni papir i taj se tjedan zove plavi tjedan. Na web stranici Čistoće provjerite raspored datuma odvoza otpada po gradskim četvrtima. Jeste li znali kako možete besplatno odvesti glomazni otpad s vaše adrese? Da, i to do 2 metra kubična 2 puta godišnje ili 1 put godišnje za količine do 4 metra kubična. Ispunite zahtjev za odvoz glomaznog otpada koji dobijete početkom svake godine uz vaš račun i pošaljite ga na adresu Zagrebačkog holdinga podružnice Čistoća. Isto tako, zahtjev možete poslati elektroničkom poštom ili putem e-zahtjeva za odvoz glomaznog otpada koji se nalazi na internetskoj stranici Čistoće. Jeste li znali kako i građevinski otpad možete odložiti na reciklažnim dvorištima i to potpuno besplatno? Količinu koja odgovara kapacitetu jedne autoprikolice, što bi bilo cirka 10 vreća puta 20 kg zapremnine. Građevinskog otpada ne možete odložiti na reciklažnim dvorištima, provjerite na web stranici Čistoće. Za veće količine građevinskog otpada možete iznajmiti posebne sanduke i to po cijeni i uvjetima koji su vam dostupni na web stranici Čistoće. Prije odlaska na reciklažno dvorište provjerite imate li sa sobom osobnu iskaznicu i sistemski broj obveznika i objekta. Sistemski broj obveznika i objekta pronaći ćete na vašoj jedinstvenoj uplatnici. Pitate se kako postupati s otpadom u vrijeme pandemije COVID-19. Detaljne upute za postupanje s otpadom pročitajte na web stranici Čistoće u publikaciji pod nazivom Upute za odlaganje zaštitne opreme. Svaki mjesec redovito pratite račune i provjeravajte troškove. Na poleđini jedinstvenog računa Zagrebačkog holdinga pronaći ćete informacije za potrošače. Budite informirani i koristite online usluge. Putem ove adrese možete pristupiti evidenciji o preuzetom komunalnom otpadu za vaše obračunsko mjesto. Ova evidencija sadrži podatke o korištenju javne usluge, reciklažnih i mobilnih reciklažnih dvorišta te usluge preuzimanja glomaznog otpada. Vaše pravo je uputiti prigovor, pohvalu ili dati prijedlog. Ukoliko ne uspijete riješiti vašu reklamaciju, na raspolaganju vam je stručna služba za rješavanje reklamacija potrošača, to jest prvostupanjsko i drugostupanjsko tijelo. Svi kontakti za slanje prigovora, pohvale ili prijedloga nalaze se na web stranici Čistoće.